Čitati predložene kandidate, pa ćemo oko toga otvoriti raspravu i na kraju se izjašnjavati. Dakle, dopis koji je došao 22. siječnja od Udruga Federacija Hrvatskog vijeća obrane Rajnice, prijedlog je u Komisiju za raspodjelu granica predlažu Anto Lukić i Darko Samardžić. Dalje, boračka udruženja općine Rajnice, 23.1. dostavljeno ispred Udruga Boraša Rajnice i ispred Udruga za obranu i branitelji Rajnice, prijedlog je da u ovu komisiju uđe Mato Silić. I dalje prijedlog koordinacije udruženja ljudskih armije Republike Bosne i Hercegovine su predložili za ovu komisiju Samir Škiljan, Iskar Kusić i Sapet Marentić. Evo ovih predloženih imena, mi smo na kolegiju, mi smo na kolegiju i prethodno, neko sam pred ovu sjednicu općinskog vijeća razgovarali. Evo ja otvoram raspravu, imam neko da ima hoće da se javi, da nešto pita, sugerira, izvolite. Evo, da iznete, pored ovoga što smo na kolegiju u Brčevsku situaciju, želili smo na tragu ovih mišljenja u vijeću i svega ostalog da na neki način pokušamo sad stvariti svoje mjesto. Da sve ove udruge koje su proizvodi produkt gradskih bivanja uđu i nađu s ovome granicu zajedni svi između sebe definiraju i cijeli način apsolutnih sredstava. To ćemo postići koliko mi kao vijeće imamo tu komisiju da prihvatimo sve ove prijedloge koje smo i tražili udruženja. Nema potrebe da ih mi komentiramo i vidimo. Dakle, pozivam predlažem da se izjasnimo u paketu okolih predloženih imena. Dakle, još jednom ću pročitati. Udruge proistekle iz Domovinskog rata Hrvatskog vijeća obrane, prijedlog je Anto Lukić, Darko Samardžić. Udruge ispred ovih dvaju u stilu mišoviti, da kažem, udruženja, dakle, udruge Boraša i udruženja za obranu i branitelji, predložen Mato Silić i ispred udruženja proistekli iz armije BiH su prijedlog Samir Škiljan, Iskar Kusić i Sapet Marentić, koji je ujedno predstavnik europskih financija kao do sada. Molim vas, se ostavljam na glasanje da su paketi izvrstimo kod ovoga svega. Ko je za to, moja mišljenja? Hvala. Ima neko protiv? Suzdržan? Nema. Dakle, sa 21 glas za, niko protiv, niko suzdržan, prihvatili smo da se u paketu ovih predloženih kandidata izvrstimo. Ko je sad zato da prihvatimo ove kandidate i u komisiju za raspodjelu granica i intervju? Zahvaljujem, ima li neko protiv? Dobro, suzdržan? Dobro, dakle, konstatiram sa 18 glasova za, jednim suzdržanim i jednim protiv i dva suzdržana. Dakle, molim vas, tu priču, upištajte se, nismo završili sjednicu. Molim vas, nemojte, molim vas, radimo još uvijek. Konstatiram da je sa 18 glasova za, jednim protiv i dva suzdržana imenovano povjerenstvo za raspodjelu granica sredstava u sastavu ovog imena koje sam pročitao